Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ukusni pizza muffini odličan su zalogaj koji možete spremiti za samo 20 minuta kada vam dođu gosti, ali i u bilo kojoj drugoj prilici. Jednostavno sam ih ispekla u svojem kosori air fryeru u kojem su dobile prelijepi izgled, a okus im je još bolji. U široj posudi razbit ćemo 2 jaja, i uliti 240 ml mlijeka. Dodajem i 60 ml ulja, pa ćemo sve promiješati da se sastojci prožmu. Trebamo i 5 g soli, kao i 220 g glatkog brašna. Ubacit ću još 10 g praška za pecivo, te prstohvat sušenog origana, pa ćemo ponovo sve kratko promiješati. Nakon toga u smjesu dodajem 100 g naribane šunke i isto toliko naribane mozzarele. Trebamo još 10 komada malog šeri paradajza koje sam ranije narezala na četvrtine, te 10 komada maslina bez koštica narezanih na kolutiće. Sve ću završno dobro izmiješati. Za pečenje koristim silikonske kalupe koje ću premazati s uljem kako se mafini ne bi lijepili. Ako ih nemate, slobodno možete koristiti i papirnate kalupe. Svaki kalup napunit ću smjesom do malo ispod vrha. Nemojte stavljati više od toga jer će se tijesto tijekom pečenja dići. Ova količina smjese s mojim kalupima dovoljna je za 18 mafina koje ću kasnije peći u 2 ture. U posebnoj posudi pomiješat ću 80 g paradajz sosa s malo sušenog origana. Na svaki mafin stavit ću oko 1 žličicu paradajz sosa, i preko toga staviti malo naribane mozzarele kako bi nakon pečenja dobili pravi izgled pice. Za sve mafine trebat će vam još oko 100 g naribane mozzarele. Zatim ću mafine poslagati u košaricu od svog kosori Dual Blaze air fryera. Po jednoj turi pečemo 9 mafina. Odabrat ću funkciju Bake te namjestiti temperaturu na 180 stupnjeva 10 minuta. Pizza mafini su se savršeno ispekli i dobili zaista prekrasnu primamljivu boju. Iznimno se lako vade iz kalupa te će zadržati lijepi oblik i na svakom stolu izgledat će zaista primamljivo. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!